Gol? Šta je nego? Ne, gore, prosto. Osjećaj za zabijanje golova ovaj 40-godišnji Bjelovarčanin stekao još kao dijete, dok je klub iz njegova grada nizao uspjehe u bivšoj državi i Europi. Gordan Jandroković nastavio obiteljsku tradiciju bavljenja rukometom, a u tom razdoblju pratili su ga različiti nadimci. Ja sam bio Brzi Jelena, Gogo je bio Medvjeđa Šapa, vjerojatno zbog toga jer je već i tada bio dosta jak, valjda već je počeo igrati rukomet pa je imao jak šuber što se kaže. Igrao sam za omladinsku reprezentaciju Hrvatske. Sjećam se, bili smo drugi na tadašnjem turniru Republika bivše Jugoslavije. Došao sam do prve ekipe, međutim tada sam se odlučio za studij, otišao sam u Zagreb i prekinuo trenirati. U Zagrebu završava višu građevinsku, no u tom se poslu ne vidi i odlučuje se za studij politologije. Nakon završetka posao pronalazi iza ovih vrata. Susret s tadašnjim pomoćnikom ministra vanjskih poslova pokazat će se presudnim za nastavak njegove karijere. U tom su nekakvom političkim počecima ne mogu baš reći da je on pokazivao neki politički karakter koji danas pokazuje ovdje kao član Hrvatske demokratske zajednice. Ja mislim da je tada njegovo političko shvaćanje bilo više ovako nekako liberalno i na neki način otvoreno. Gordan Jandroković je veliki domoljub i prepoznao je stranku koja je najdomoljubnija i najkonstruktivnija u zaštiti hrvatskih nacionalnih interesa. No ono što njega krasi, to su izvanredne ljudske vrline, odličan kontakt ne samo sa kolegama u stranci, nego i sa kolegama iz opozicije i jedna nesvakidašnja kombinacija u hrvatskog političara, intelektualac, europejac i poduzetnik. No sve te vrline nisu mu bile dostatne da ostane na Zrinjevcu. Smjena vlasti 2000. pomela ga je, te iduće 2 godine radi u zagrebačkom uredu svojeg oca, inače bjelovarskog građevinskog poduzetnika. Ubrzo nakon pobjede na unutarstranačkim izborima, u politiku ga vraća njegov mentor Sanader, i to s prvim zadatkom, sređivanje stanja u bjelovarskom HDZ-u. Ondje pak dolazi u sukob s gradonačelnicom. Proziva je za trgovanje glasovima. Ja mislim da imam sasvim solidnu opoziciju, a bez dobre opozicije nema ovako dobre vlasti. A je li su vrijedilo to kada vam je rekao da trgujete sa svoja 2 glasa u Saboru preko... Ne može me kolega uvrediti. Iako ima dvostruko slabiji rejting od šefice HSLS-a, Bjelovarčani ga u našoj mini anketi smatraju pozitivnom osobom pred kojom je svjetla budućnost. Mislim da je to mladi čovjek, političar koji program svoje stranke stavlja u prvi plan, kao što to rade i drugi glasnogovornici ili mladi ambiciozni političari u drugim strankama. Je li on HDZ-ov odgovor na Milanovića? Itekako. Mislite? Ja, često. Po čemu mislite? Pa mislim, pravi mladi dečko, mladost, to je najvažnije. To je najvažnije. Jasno. Dobar političar, zgodan, mlad, perspektivan. Ja ga ni ne poznam. A ja mislim da je dobar čovjek, kako sam ja na televiziji slušala o njemu i to. Vrh stranke na parlamentarnim izborima 2003. odlučio ga iz pozadine prebaciti u prve redove. Nakon pobjede počinje penjanje na stranačkoj ljestvici. Postaje predsjednik saborskog odbora za vanjsku politiku i član predsjedništva HDZ-a. Čovjek je od osobnog povjerenja premijera Sanadera. U javnim istupima, kao i onom poslije SDP-ove konvencije, lojalno brani stranačka stajališta. Ovakav izbor u SDP-u najbolje odgovara HDZ-u, zato što ni gospodin Milanović, kao ni ostalo 3 kandidata, nema hrabrosti, sposobnosti i ideja za vođenje države. Jer na čelo vlade predlaže socijalističkog ekonomista. Ako je točna informacija da je supruga od Jandrokovića sestrična od gospodina Milanovića, onda je stvar elementarnog kućnog odgoja. Da je gospodin Jandroković trebao zamoliti premijera Sanadera da ga poštedi te mučne situacije. Gordan po svojoj prirodi niti je agresivan, niti je, da kažem, uvjetovano zločest u svojim izričaju. Ali u ove 3 godine doživio je takve brutalne napade, toliko udaraca ispod pojasa, da je jednostavno shvatio da mora uzvratiti istom mjerom. Novi gard mladoga HDZ-ovog glava donosi mu sve više suparnika u političkoj areni. Ako HDZ želi napraviti ono u budućnosti bliskoj što je napravio SDP, treba će puno više ponuditi neku drugačiju osobu nego što je Jandroković. Jer osoba koja čita nečija tuđa mišljenja
ne ostavlja dojam da bi mogla suvereno, suvislo voditi neku mjesnu zajednicu, a kamoli jednu veliku stranku kao što je HDZ. Mislim da Gordan Jandroković danas može nekoliko mjesta u vladi obnašati, vrlo odgovorno, da Gordan Jandroković može sutra zauzeti bilo koje mjesto u diplomaciji. Kolegu će ocjenjivati birači, a ja se jedino kao gradonačelnica želim ispričati za ovo što se dogodilo Gongu kao nevladinoj udruzi. Ispričavam se u ime svih Bjelovarčana i Bjelovarčanke. Za one koje nisu čuli ili pročitali, Gong je optužio bjelovarski HDZ da je pokušao infiltrirati 30-ak članova mladeži u tu nestranačku organizaciju. Jandroković tvrdi da o tome ne zna ništa. Više ga brinu kućni poslovi i prinova u obitelji. Prije mjesec i pol rodilo se 3. dijete i supruzi Sonji pomoć je uvijek dobrodošla. U trenucima odmora često čita. Najdraža knjiga mu je još iz mladih dana Kamijev stranac i njegov glavni lik Merso. Gordan Jandroković nije kao Merso, nije ravnodušan i ne razmišlja previše o sadašnjosti. Razmišljam i o sadašnjosti i o budućnosti, ali neću učiniti ono što je Merso učinio.